Dame i gospodo, dragi gosti, dragi prijatelji. U ime ambasade Bosne i Hercegovine, u ime ambasadora Vladimira Raspudića, pozdrav posjetiocima, poklonicima književno-umjetničkog i naučnog stvaralaštva, poseban pozdrav predstavnicima Bošnjačke nacionalne zajednice za grad Zagreb i Zagrebačku županiju, uz zahvalnost za dosadašnju saradnju s ambasadom, kao i za opredjeljenje da se ovo izuzetno djelo predstavi u Kulturno-informativnom centru ambasade. Pozdrav učesnicima večerašnje promocije knjige Bosansko-turskog rječnika, preprint izdanja 1631. godine, Muhameda Hevai Uskufija. Pozdravljam promotore večerašnje našeg druženja, gospodin Damir Mašić, ministar obrazovanja i nauke u Federaciji Bosne i Hercegovine, profesor dr. Ahmed Kasumović, gospodin Jasmin Imamović, načelnik Tuzle, i jedan pozdrav na distanci profesoru dr. Josipu Bautiću, čije ćemo saopštenje vjerovatno imati priliku da čujemo. Poseban pozdrav našem gostu iz ambasade Turske, drugom sekretaru u ambasadi, welcome. Poseban pozdrav Matvejeviću koji je došao da pozvaniči i uljepša i upriliči ovo naše književno-jezičko leksičko druženje. Pozdrav izdavaču, opštini Tuzla, redaktorima i lektorima i svima koji su doprinijeli da se ovo djelo objavi u ovako reprezentativnom i prihvatljivom izdanju. O značaju leksikografskoj, historijskoj i didaktičkoj vrijednosti ovog djela govorit će u toku promocije naše gosti, izuzetni poznavaoci naučne, jezičke i leksičke građe koja je dio naše kulturnog nasljeđa. Na taj način svi ćemo biti bliže saznanju o izuzetnoj vrijednosti ovog djela, koji je i prvi južnoslovenski rječnik na štokavskom dijalektu. U najavi promocije istakao bih još jednom historijsku, didaktičku, leksičku i kulturološku dimenziju ovog djela, koji donosi oko 700 leksema, koje je pisano stihovima i stihovanom formom, pa je bliže pamćenju i prenošenju tog leksičkog bogatstva. I na kraju, možda i na početku, filozofska invokacija i stvaralačka pobuda autora, koja glasi: pouzdavši se u Boga, zadubio sam se u misli, te se na taj čas dosjetio da skupim rječnik na bosanskom jeziku. Tu smo na korak od saznanja da prvo bijaše riječ, pa se riječ nađe u rječniku, a odatle se preseli u pamćenje narodno u nezaborav. Hvala vam još jednom, a sada su na redu promotori i promocionatelji. Dobro večer. Sve vas pozdravljam u ime Bošnjačke nacionalne zajednice Hrvatske. Posebno se zahvaljujem veleposlanstvu Bosne i Hercegovine. Posebno pozdravljam isto predstavnike iz ambasade Republike Turske. Želim na početku da našem prijatelju i uvijek drago, rado viđenom profesoru dr. Predragu Matvejeviću u ime svih nas čestitam na nagradi Hiklop za životno djelo u Hrvatskoj i nagradi za njegovanje mediteranske kulture u Italiji. Pa da ga pozdravim. Dobrodošli gosti iz Bosne i Hercegovine, ministar za obrazovanje i nauku, gospodin Damir Mašić, načelnik općine Tuzla, gospodin Jasmin Imanović i profesor dr. Ahmed Kasumović sa filozofskog fakulteta u Tuzli. Ja se ispričavam u ime profesora Josipa Bautića koji je spriječen da dođe, ali ćemo njegovo saopćenje kasnije pročitati. Ovo znamenito djelo evo želimo ovdje predstaviti u Republici Hrvatskoj na ponos svima nama, pa bi u početku dao riječ ministru gospodinu Damiru Mašiću da nam se obrati. Hvala. Cijenjeni gosti, dragi prijatelji, dame i gospodo, predstavnici ambasade, poštovani načelniče gospodine Mamoviću, cijenjeni urednice Kasumović, gospodine Matvejević i Kaznodar,
Kada me tokom protekle godine načelnik općine Tuzla Jasmin Ivanović upoznao sa idejom izdavanja bosansko-turskog rječnika autora Muhameda Hevajev Skufija, bio sam više nego sretan što Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke može kao suizdavač doprinijeti da prijepis ovog zaista krucijalnog dijela historijskog, napisanog čak 1631. godine, konačno može ugledati svjetlo dana. Ne slučajno, na dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, ovaj rječnik smo prvo promovisali u Tuzli. Obilježavajući jubilej od 380 godina od nastanka ovog dijela, mi sa zadovoljstvom promovišemo ponovno izdanje bosansko-turskog rječnika, jer je ovo veliki događaj ne samo za Bosnu i Hercegovinu kao matičnu zemlju, nego za cijeli region. Riječ je o dokumentu koji svjedoči o historiji i kontinuitetu postojanja ne samo bosanskog jezika, nego i bosanske države na prostoru današnje Bosne i Hercegovine. Nema nikakve sumnje da se radi o jednom od prvih bosanskih rječnika i ne samo bosanskih rječnika, nego prvih rječnika na balkanskim prostorima i najstarijem južnoslavenskom rječniku štokavskog narječja praktično Evropi. Nisam bosanista da bih mogao na najkompetentniji način govoriti o svim lingvističkim vrijednostima Skufijevog rječnika, ali znam, kao i vi ostali, da je za standardizaciju jezika nužno postojanje i rječnika, i gramatike, i pravopisa. O tome su govorili ili će govoriti stručnjaci, lingvisti, historičari. Međutim, svjestan sam činjenice i siguran da su jezici mostovi među narodima, a rječnici mostovi među jezicima, te mogu sa ponosom kazati da iz mnogo razloga ponovno izdavanje rječnika Muhameda Hevajev Skufija izuzetno važno i za Bosnu i Hercegovinu i za cijeli region, jer su njime postavljeni snažni temeljni ciklični spomen prije svega bosanskom jeziku. Ne treba isticati da je važnost pisane riječi u očuvanju tradicije i stvaranju historijske i kulturne kronike dobro znana. A upravo ovaj rječnik je okosnica svega onoga što se naziva kontinuitetom historijske vrijednosti bosansko-hercegovačkih naroda i njegovog stvaralaštva. Nauci je odavno poznato da čovjek ne može da misli bez jezika, jer riječ je upravo nositelj značenja, a značenje djela i svjedočenje vremena u kojem je nastalo. Bosansko-turski rječnik se i temelji na tim posebnostima o shvatanju svijeta toga vremena, izraženim i sačuvanim u jeziku kao zajedničkom narodnom glavu. Stoga, jer svjedoči o postojanju bosanskog jezika kao jednog od preduslova na kojim se zasniva identitet njegovog naroda, kao i posebnost njihove kulture. U aktualnom momentu vremena u kojem živimo, pitanje jezika je i više nego važno. Alija Isaković je zapisao: naš jezik je naš moral i ne treba osobit trud da bismo objasnili pojam bosanski jezik. Bosanski jezik nije nastao ni okrilju srpskog, ni okrilju hrvatskog jezika. Nije njihova izvedenica, već jedna od objektivnih naporednosti. Bosanski jezik je imao i svoj vlastiti tok do početka 20. stoljeća, kada su političke prilike izmijenile njegov javni status. Mi danas korištenjem naziva bosanski jezik slijedimo prije svega nominaciju svoga jezika, čiji se kontinuitet može pratiti od bosanskog srednjovjekovlja do danas, a koji je mnogo puta potvrđen upravno-pravnim spisima, narodnim govorima, bosanskoj usmenoj pisanoj književnosti, te u različitoj literaturi na slavenskim i drugim jezicima. Kao što njemački filozof Martin Heidegger u svom dijelu Pismo o humanizmu kaže: jezik je kuća bitka, u kući stanuje čovjek, oni koji misle i oni koji stvaraju s riječima su čuvari ovoga doma. Isto tako, ovaj rječnik jeste čuvar bosanskog jezika, njegovog historijskog razvoja i opstojnosti. Na kraju ja moram posebne izraze iskrene zahvalnosti za jedinstvenu ideju ponovnog objavljivanja ovog kapitalnog djela, koje nakon toliko vremena ugledalo svjetlo dana, uputiti načelniku Jasmin Ivanović i općini Tuzla. Neka nam ovaj rječnik bude najvjerodostojniji poklon kontinuiteta naše domovine Bosne i Hercegovine, jer naše najveće i najsigurnije bogatstvo je zapravo zadovoljstvo onim što imamo. To je rekao Marko Tulije Cicero i ta rečenica se može primijeniti upravo danas. Na kraju, uz veliku zahvalnost zaista vama svima koji ste danas došli da podijelite ove lijepe trenutke s nama, želim još jednom uputiti izraz zahvalnosti što smo zajedno večeras ovdje, evo da kažem da poslije Tuzle, na dan nezavisnosti,
poslije prepodne Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine u Sarajevu, evo dobili smo ovu priliku i zadovoljstvo da ovaj rječnik promoviramo u Zagrebu. Nadam se da ćemo ovaj print nastaviti i u Beogradu. Hvala. Dao bi sada riječ načelniku općine Tuzla, gospodinu Jasminu Imamoviću, a prije toga bi pozdravio njegovu ekscelenciju, ambasadora Bosne i Hercegovine, gospodina Rasmudića, koji se upravo prijavio. Napisao knjigu, najstariji južnoslavenski riječnik štokavskog narječja u Europi. Hrvatski riječnik Fausta Vrančića je stariji, ali on čakavskog narječja. Mlađi je 183 godine riječnik Vuka Karadžića. Vjerovatno najbolji ikad napisan riječnik kod nas na zapadnom Balkanu. Dakle, jedan briljantni riječnik Vuka Karadžića. Sveobuhvatni. Bosansko-turski riječnik iz 1631. godine rodi niz bosanskog jezika, gdje dakle zajedničko nasljeđe posebno potenciramo i ministarstvo i mi kao izdavači od Tuzla, svi bosanaca srpska. Ne nikako, niti jedne sadašnje nacije posebno, nego svi zajedno. Udavši se u Boga, zadubio sam se u misli da se u taj čas dosjetim da skupim jedan rječnik na bosanskom jeziku, neki on prema sebi bude jedno svijetlo. Mnogo je lijepih rječnika napisano, sve kao dragi kamen, pribran, hiominje, ali nema napisano na bosanskom jeziku. Ni sastavljena u prozu, ni skičena u stihove. U to doba bili su popularni rječnici u stihovima. Ko zna kako? Možda i radi lakšeg učenja. Neka je on prema sebi bude jedno svijetlo. Ovo je uvodno svoj rječnik napisao autor Muhamed Jevari Stufi. Prije 380 godina naša je luda sreća Tuzlaka da se on prije 410 godina rodio baš u Tuzlu. I on je uz Mešu Selimovića, uz Nerviša Sušića, uz Stjepana Matijevića, kad govorimo o knjizi, on je uz Isuta Muzinovića, Đorđa Mihajlovića, Vladeru Bejeviću, Kristijana Prejovića, kad govorimo o likovnosti. On je, dakle, glavu na kulturno-istorijskom nasljeđu Bosne i Hercegovine, a posebno na kulturno-istorijskom nasljeđu Tuzla. A kultura je osnovni
kultura i znanje, osnovni faktor razvoja. Zašto nam treba ovo svjetlo? Veoma je dobro da niko i nikada, ni slučajno, ne negira hrvatski jezik, da niko nikada ni slučajno ne negira, to neće nikada naučiti se uvijek negirati, nego to rade političari, ne negira srpski jezik. Ali nije dobro što se ponikad negira bosanski jezik. A kako sam ja odlučio iskoristiti ovaj veliki jubilej? Imao sam promociju romana u jazz klubu u Ljubljani. Moj izdavač bio je Branko Čegec Meandar iz izdavača Zagreba. Moj izdavača neki čovjek se javio i pitao na kojem sam jeziku ja pisao, izdavač je rekao na bosanskom, kako stoji u ugovoru, a onda ovaj tražio od Branka da on to objasni. Niko je zamolio da ja to objasni. Ja sam pomalo, već ste poslije pogrešno reagirao ljudi to, zašto moramo samo mi Bosanci sve opet na svijetu? Mi korištao si nas izgleda na Europu. Pa najstariji državnički dokument, Povelja Kulina Bana, pisan je na bosančici i latinici. Latinični dio je na latinskom jeziku. Bosančica je bosanska ćirilica, koja je različita od drugih ćirilica. Bosanska ćirilica koja mora biti posebno za bosanski jezik, svetinja jednaka kao latinica. Svaka knjiga. Pa kojega jezika, osim su povelje pisane i Kulnavan, i Stjepana drugog Kotromanića, i tvrtka prvog bosanskog kralja, tvrtka prvog Kotromanića, sve na bosančici. Pa kojega jezika pismo može biti, ako se zove bosančica, osim bosanskog jezika. Dalje vi ćete vidjeti profesor Josip Bautić, spominje Bugarina, Konstantina, filozofa, koji je živio pod kraj 14. i umro početkom 15. prije dolaska Turaka u ove krajeve, Osmanlija, gdje je Konstantin, filozof, tako mu se pamti u istoriji, govori na koje jezike Bibliju treba prevesti. Između ostalih jezika, velikih jezika, spominjamo tu i hrvatski i srpski jezik, i ruski jezik, i tako dalje, treba Bibliju prevesti i na bosanski jezik. I to je bilo veoma davno prije Osmanlija spominjanja. Odmah nakon tog spominjanja čitava jedna knjiga, Naša sreća, Zaka Mohameda Javarije Stupija iz 1631. godine. Ovo ja tom čovjeku odgovaram, koji me to pitao. I onda mu kažem, služben je bio jezik i u doba Austro-Ugarske, dakle tolika sve stoljeća i u doba Osmanske i u doba Austro-Ugarske vladavine. I onda ide, jeli, kraljevina Srba, Hrvata i Slovenac, kraljevina Jugoslavija, kada samo ime kaže, briše se sve što je bosansko, jeli, pa i bosanski jezik i znamo, pak simen one Nobelovca Ive Andrića svjedožu. Nisam znao da onako bio ovaj loš iz matematike. A mi je razbio kompleks. Pa kad Ivo Andrić bio loš matematike, pa mogu i ja, da se više ne stidim što sam ja onaj bio loš. I tu je prekriženo, pišu mu ocjene na formularu i piše matematika, pišu svi predmeti, jeli? I piše bosanski jezik, ali prekriženo i rukom napisano srpsko-hrvatski, jer tada se kao službeni jezik samo tako uvodi jezik. Baš kada prvu gimnaziju završava naš Nobelovac, bosanski Nobelovac, Ivo Andrić. Sve sam ja to čovjeku izgovorio. I onda je čovjek htio ponovno da se javi. I onda mi je rekao, gospodine Imanoviću, moje pitanje sam postavio, to nije do mene, nego do vas i svih bosanaca i bosanaca. Kako je moguće da ja to ne znam? Mnogo su kulturnije postupili oni koji su opravdano slavili djelo Vuka Karadžića i koji su opravdano slavili djelo Fausta Vrančića.
A vi Bosanci i Hercegovci postupili ste nekulturno, jer niste slavili djelo, dakle taj najstariji južnoslavenski rječnik štokavskog narječa u Evropi. I kako je moguće da ja to prvi put načinim i nadprosječno sam obrazovan. Onda sam ja čovjeka molio da sačeka, da ne ode, da malo mi ostanemo za šankom, da mu se zahvalim za tu lekciju koju mi je držao svojim pitanjem i svojim naknadnim odgovorom na moj neopravdan ljubim. Neka i on žele autora iz 1631. godine sam po sebi bude jednostavno. I sad nam je to svjetlo potrebnije, uvijek je bilo potrebno, a i sada se čini nama, uvijek se nama čini, nama je najteže sad potrebnije nego i kada bi prije. I to su bili osnovni razlozi da zamolimo zaljubljenika u Muhameda Kavaju-Stufija, profesora Ahmeta Kasumovića i profesora Svena Meneslenda, profesora slavistike iz Osla, da budu urednici u knjigi, a da moj tim saradnika, a onda ministar Mašić i ja, pomognemo oko uređivanja ove knjige i da objavimo napokon ovu knjigu. Dužan sam vam još nešto kao izdavač reći. Mi smo knjigu objavili 1. marta. Do sad je skoro pa nestalo tiraž. Tolika je gužva bila na Akademiji u Sarajevu, u Tuzli, a pogotovo na sajmu knjiga u Sarajevu, a mi nemamo pravo prodavati, mi smo državni jelunari, zakonom to ne da, pa da vam sad unaprijed obećam da ćemo ići u svu izdavaštvo sa izdavačem nekim koji pokriva regiju, pa ćemo napraviti ugovor, neka on nama plati određenim brojem knjiga, a da se omogući ljudima da kupe knjige. Hvala, slušali ste me veoma pažljivo, iako postoji opasnost da sam bio dosadan. Ja se zahvaljujem načelniku općine Tuzla koji stvarno, evo da se ja pohvalim, ja sam Tuzlak, njeguje i od zaborava želi da otrgne one suštinske korijene državotvornosti Bosne i Hercegovine. Mi smo zajedno ovdje radili jednu izložbu o Kulinu Banu, ali evo odavde jedno 600 metara lije se spomenik bosanskom kralju Tvrtku Kotromanuću i to će biti, ja mislim, u junu mjesecu postavljeno u Tuzli. Inače, u krajem 7. mjesecu. U 7. mjesecu. Inače, u centralnom dijelu Tuzle dosta je stavljeno tamo zapisa sa stečaka i to je nešto što je veoma važno za našu istoriju. Ja bih vama sada pročitao dva izvoda iz recenzije od dva znamenita profesora, znači od profesora doktora Dragoljuba Zorića sa Univerziteta u Kragujevcu, koji kaže: siguran sam da je uložen ogroman trud da se od zaborava otrgne i sačuva ovo vredno delo slovenske lingvistike. Ono je vrlo specifično, pošto je rečnik, ali napisan u stihu, budući da je bilingvala, a stihovi su slagani prema metričkom sistemu trećeg jezika, zbog svega toga, ovo delo prava je rijetkost u istoriji slavistike, ali i izuzetna vrednost za lingviste svih profilacija. Također je vredno i za teoretičare književnosti zbog zakonitosti versifikacije u različitim metričkim sistemima. Očigledno je da je autor Hevaji bio vrlo obrazovan čovjek, a i u današnje vrijeme kad se prihvatio ovako teškog posla. Oduševljen sam pravim stilističkim poduhvatom autora, neverovatnim aluzijama i pričom koju autor postiže rečnikom. Zbog svega toga,
sa zadovoljstvom predlažem izdavaču opštini Tuzla da ovaj vredan rukopis objavi i na taj način svetskoj i balkanskoj javnosti predoči delo iz daleke 1631. Siguran sam da će ovo delo biti dragoceno stručno javnosti, ali i široj čitalačkoj publici. Profesor dr. Josip Baltić sa Univerziteta u Sarajevu u svojoj recenziji kaže: u historiji svakog jezika postoje datumi i događaji koji su našli trajno mjesto u njoj po tome što svjedoče o nekim činjenicama koje su bile i ostale presudne za njegov status i rang među jezicima užih i širih jezičnih zajednica. Kad je riječ o bosanskom jeziku, nema dvojbe da su ti datumi i događaji njegovo prvo spominjanje i njegovo prvo predstavljanje kao posebnog jezika u pisanim dokumentima. Za prvo spominjanje bosanskog jezika zahvalnost dugujemo Konstantinu filozofu, koji je u svom dijelu Spis o jeziku i pravopisu nastalo krajem 14. ili početkom 15. stoljeća, govoreći o izboru jezika za prevod Biblije na slavenski, između ostalog napisao: izabraše ruski jezik, a njemu u pomoć dade se bugarski i srpski i bosanski i slovenski i češkoga dio i hrvatski jezik. I tako iskazani riječi bosanski jezik ne samo spomenuo, nego i uveo kao ravnopravnog člana u zajednicu slavenskih jezika. Drugo, zahvalnost dugujemo Muhamedu Hevaju Stufiju, Tuzlaku, koji je bosanski jezik predstavio javnosti kao funkcionalni sustav na način kako su u to vrijeme predstavljani i drugi jezici, objavljujući dio njegove leksičke substance 1631. godine u vidu dvojezičnog riječnika bosanskog i turskog jezika, danas poznatog pod nazivom Potur Šahidija ili Makbulu Arif, i tako otvorio put za njegovo prerastanje u idiom višeg ranga književni jezik. Hevajino djelo svestrano je osvjetljeno u naučnoj javnosti i kao leksikografski i kao književni rad, te bi se izrečenim sudovima teško moglo što dodati, još manje oduzeti, a da se ne ogriješi i o djelo i o predstavljači. Njegova vrijednost kao leksikografskog rada izvire i ostaje u odrednici prvi riječnik bosanskog jezika, a šire od ovog i štokavskog narječja, ali se ona ne svodi niti smije svesti samo u ove okvire. Ako bismo tako postupili, učinili bismo nepravdu i prema autoru riječnika i prema svima onima u kojima je ovaj riječnik upalio plamen ljubavi prema maternjem jeziku. U vremenu kad su drugi nastojali u Europi pa i u našim prostorima da svojim jezicima nađu mjesto među izabranim, Hevaji, ljepota turskog, perzijskog ili arapskog jezika, koji su tada u Bosni imali status prestižnih jezika, nije zastijedila ljepotu materne. To što ga je najvjerovatnije inspiriralo da piše riječnik bosanskog jezika je bila želja da ni ljepota drugih jezika njegovim zemljacima ne zasjedni ljepotu vlastitu. Ili možda strah da drugi oko njega tu ljepotu maternjeg jezika mogu zanemariti. No, ako je ovo samo dojam i želja potpisnika, da je to bio motiv, nepobitna istina da je Hevajin riječnik ne samo književno djelo snažili i održavali plamen ljubavi prema maternjem jeziku kod njegovih savremenika i sljedbenika i pripomogli da se bosanski jezik i pored potiskivane i službene upotrebe u neprekidnom kontinuitetu nekoliko stoljeća nije ugasio kod autohtonog stanovništva Bošnjaka svih triju vjera, ni imenom, ni kao književni idiom. Tako su ga doživljavali i odnosili se prema njemu i bosanski katolici i pravoslavci, posebno Franjevci, od Hevajinog suvremenika Matije Divkovića do Ivana Frane Jukića, dakle do konca prve polovice 9. stoljeća i stvaranja nacionalnog identiteta Srba i Hrvata na vjerskim premisama, te prenošenja i naziva hrvatski i srpski pored bosanski jezik i u Bosnu i Hercegovini. Ako je istinita ona narodna da su i Bogu zvona ponekad potrebna
pojava novog izdanja Hevajinog riječnika dolazi kao potreba da posjeti da oni koji vode brigu o bosanskom jeziku danas ne izjevere nade i očekivanja koje je u pravac njegovog razvoja ugradio Hevajin, afirmaciju autohtonih i autentičnih vrijednosti u njemu prije svih drugih i kad ga je to moguće. Profesor dr. Josip Bautić, Univerzitet u Sarajevu. Dao riječ uredniku ove knjige, profesoru doktoru Sefirologijskog fakulteta u Tuzli, Ahmetu Kasumoviću, mom komši 20 metara od mene. Dame i gospodo, čuli smo da je zapravo cijela Bosna i Hercegovina jedno vrlo plodno tlo za književno i lingvističko stvaralaštvo. Baš cijela Bosna i Hercegovina. Skoro da se ne može naći kraj u kome se neko spisateljski nije na ovaj ili onaj način barem pokušao izraziti. Zapravo veći je dio onih krajeva u kojima je barem neki pojedinac pojavio se, ako ne i kao čak institucija i objavio je neku knjigu iz književnosti, odnosno iz jezika slova. Čuli smo ovdje nekoliko riječi o tome kako Tuzla ima književnu tradiciju. Zaista ima vrlo bogatu književnu tradiciju. Jer ovaj autor je istovremeno i jedan od najvećih stvaralaca alhamijadu književnosti u Bosni i Hercegovini. Međutim, ja ću reći o Tuzli i to da je i u lingvističkom pogledu sa vrlo bogatom tradicijom. Među prve, tako da jedno doslovce možemo svrstati Franjevce Tuzle i okoline, koji su u samostanima, posebno u jednom od tih samostana, to je samostan Breške, pisali takozvane likaruše. A likaruše su recepti. Znate, prokuha se, ne znam, to i sad on piše Viola odorata, prokuha se Viola odorata, pa otvori zagradu, pa kaže ljubičica, pa zarez ljubica, pa zatim zagradu, i onda piše šta se još dodaje. Ostala botanika, dakle botanički rječnici. I takvih likaruša ima veliki broj. Pa do ovoga Muhameda Hevaje i ovog njegovog vrlo značajnog dijela. Zatim do jednog također Tuzlaka Seljupca, koji je napisao prvu elifnicu ili prvi bukvar. Dakle, prvi bukvar napisao Tuzla. Preko Milivoja Miće Delića, koji je jezik u sobi učio ovdje u Zagrebu, isto živio u Tuzli, do Ismeta Smajlovića, koga većina pretpostavljena vas zna, koji je također u Zagrebu stekao lingvističko obrazovanje, koji danas dan živ i hvala Bogu sasvim je blizu 100. godine života. A još piše, još stvari. Prema tome, Tuzla je imala i tu lingvističku tradiciju, koja je na ovaj ili onaj način prethodila ili je došla iza pojave ovoga rječnika o kome večeras govorimo. Ovaj rječnik napisao je, dakle, Muhammed Devaji u Skufi, učen na Tuzlak 1631. godine, i on se sastoji iz tri dijela. Prvi dio rječnika predstavlja predgovor, u kome autor mnogo podataka daje i o sebi, i vremenu u kome živi, i o rječniku, i o jeziku, i o mnogim drugim elementima koji nisu baš, kako bih rekao, česti u mnogim drugim knjigama, a posebno u rječnicama. Ali vidjet ćemo kratke inserte, ću vam ja pročitati, pa ćete vidjeti zapravo da je to i itekako pametno osmišljeno što je rječniku dao baš ovakav predgovor. Drugi dio ovoga rječnika je sam rječnik, dakle riječ. Dok predgovor ima 102 stiha, rječnik, sam rječnik ima 13 poglavlja. I zadnji dio knjige je pogovor, on ima 14 stihova. Međutim, značajno je reći da ime Makbuli Arif dao je autor, ali pod ovim terminom je malo poznat ovaj rječnik. Mnogo je poznatiji pod terminom Kotur Šahidija. Makbuli Arif bukvalno bi otprilike značio
sviđa se, dopada se učenom, pametnom ili tako nekako prilike. Da. A Potuša Hidija, dakle popularnije ime ovoga rječnika, znači naš Šahidiji način, ili pisano kao što je Šahidija pisao. A Šahidija je Ibrahim Šahidi, jedan turski leksikograf, također dakle, autor rječnika, koji je napisao tursko-persijski rječnik, ali u rimi arapskog jezika. E to isto uradio i ovaj učeni Tuzla. Napisao je bosansko-turski rječnik, ali versifikaciju arapskog jezika uzeo. Dakle, rimu stope iz arapskog jezika. To i danas najučeniji lingvisti ne mogu da dokuče, da prihvate, da shvate kako je uspio to i danas. A možete misli, on je tada to uradio. Međutim, ovdje je pominjan Faust Vrančić. Nekoliko godina prije ovog rječnika, da Vrančić je napisao, međutim, odmah poslije ovog rječnika, još jedan je u Hrvatskoj vrlo znamenit rječnik objavljen, autor mu je Jakov Mikalja. Istina, i on je uzeo za osnovicu čakavski dijalekat, a ne štokavski, koji je danas standard i u Hrvatskoj, i u Srbiji, i u Bosni, i u Crnoj Gori. Međutim, značajno to što je Mikalja u predgovoru svoga rječnika rekao da je, zapravo hvalio bosanski jezik i rekao da je on toliko dobar, toliko bogat, toliko pogodan za izražavanje, da mu je se čini da je nešto slično kao toskansko narječje za talijanski jezik, kao osnovica standardnog jezika. I to predlaže svim slavenskim jezicima. Bosanski jezik. Možete misliti. E sad, kad čovjek pogleda vrijeme u kome je ovo nastalo, ne može se otrgnuti jedno drugo istinu. To je vrijeme u kome slavenski svijet dominantno piše liturgijske tekstove. Piše religijske tekstove. A ponajviše zapravo zaokupljen je antibogumilskim tekstovima. Dakle, da se ta hereza, ta jeres zaustavi, da se piše onima ovako i onako, da se jednostavno to babunstvo, pakarenstvo, katastvo i da ne nabrajam dalje, nekako svede u neke okvire da ne bi ugrožao i završava se na tome. E sad, ovaj naš učenik Tuzlak je službenik padišaha, dakle na dvoru je sultana, i slušao ko sebe mnoge prevoditelje mnogih jezika, među kojima je naravno bio i prevoditelj bosanskog jezika, koji je bio službeni jezik na dvoru. I kaže sam sebi, pa vidi, ja sve što mislim mogu reći bosanskim jezikom. Ja sve što osjećam mogu reći bosanskim jezikom. A ovim drugim jezicima ne mogu to reći. Kako bi dobro bilo da ja napišem jedan rječnik bosanskog jezika koji do sad niko nije napisao. I zapravo je tako i počeo pisati. Dakle, vidio je da je bogatstvo njegovog materijeg jezika prevazišlo ono što je on mislio da je bosanski jezik na dvoru, odnosno da je on kao bosanac koji govori tim jezikom u mogućnosti, sposobnosti i tako dalje. Međutim, kad se sve sagleda, ja moram reći da je najveća vrijednost zapravo ovog rječnika autorova promišljatost u ono vrijeme, da je zapravo Bosna jedno planetarno dobro, da je Bosna jedan esencijalni kulturni kod, jedan esencijalni kulturni algoritam, jer je to zemlja ideje, zemlja stvaralaštva, svakojakog stvaralaštva, koje po njemu najveću vrijednost ima u tome što u obilju raznolikosti sve to može da egzistira u jednom stvaru, u jednom jedinstvu. I tako je i napisao ovu knjigu. Jedan od dokaza, prvo on se sam izjasnio, a drugo, u ovoj knjizi, čiji autor Mohamed Evaiz Kufi, nalaze se riječi tipa anđel, tipa Adam, tipa Marija,
ime rijeke Drava, ime rijeke Kupa, i da ne nabrajam koje još riječi koje ne pripadaju, tako da kažem, nekom muslimanskom, bošnjačkom, islamskom, ne znam kakvom korpusu. Čak Dženetliju na više mjesta zamjenjuje Dženeti Dženetliju sa Raj i Raj Nik Dženetlija. 1631. godine. I još jedan dokaz. Sve riječi koje se nalaze u ovom riječiku ja danas govorim, i vi sigurno. Možda jedna, dvije, ili čak ni jedna, ni dvije. Ja jedino nisam znao šta je jejin. Jejina... Da, evo, već među vama imali koji znao, a poslije mi ja vidio da... Ovo ne sam sve tko znao. Dakle, 1631. godine koje je riječi napisao i danas su aktivne. Danas ih možemo upotrebljavati bez ikakvih problema. Međutim, riječnik kao leksikografsko ostvarenje sa stručnog aspekta, lingvističkog, može se ocijeniti nečim što mnogima u Europi još nije jasno. Bio sam na mnogim slavijskim katedrama i kad to objašnjavam, gledaju u mene, nije jasno. A to je, Hevaj, pišući ovaj riječnik, pod terminom bosanski jezik, podrazumijevao strukturu bosanski jezik, a to je ono što mi najčešće zovemo gramatika. A pod tom strukturom podrazumijevao je sve riječi koje se nalaze u govornom osjećanju Bošnjaka, sve riječi koje se nalaze u govornom osjećanju Hrvata, sve riječi koje se nalaze u govornom osjećanju Srba i sve riječi koje se nalaze u govornom osjećanju svih drugih u i van Bosne i Hercegovine, koji svoj maternji jezik nazivaju, odnosno smatraju svojim maternim jezikom. Prema tome, nije ovo knjiga pisana za pojedinca, nije ovaj rječnik pisan za religiju, nije ovaj rječnik pisan za neki geografski areal. On je rječnik jezika, koje ime bosanski jezik. I tu je njegova najveća vrijednost, kojom se mi možemo ponositi i što mnogi u svijetu na slavistikama nekako, kako bih rekao, ili nešto shvate, ili ne razumiju, ili ne znam ja. Ali, na drugoj strani, rječnik Muhameda Hevaja Eskufija je svevremeni, trajni, društveno-kulturni kapital Bosne i Hercegovine. Jer je on dokaz državnosti Bosne i Hercegovine, trajne vječite državnosti i vječiti trajni dokaz bosanskog jezika. Postojanja, dakle, i države i državnosti, postojanja bosanskog jezika. Vječno, dakle, svevremeno. I to mi sad, kad bismo mi htjeli, mi to ne možemo izmijeniti, to je tako, to je činjenica. Stoga ja imam običaj da kažem, kad god je riječ o Bosni i Hercegovini, onda nam nekako najbolje liježe ona narodna istina, nema potrebe za kićenje. Nemo šta kićiti, to je istina i ajde sad najed protiv istinu, neku drugu činjenicu nema. E sad, da biste ušli u pojam o čemu je Muhamed Hevaja Eskufija pisao u rječniku, ja sam samo dva, tri kratka inserta, u predgovoru, na primjer. To je ono još dok nije napisan rječnik. Kaže ovako: kako je Bošnjak krupna stasa, znaj da su mu tako i riječi krupne, pa ih onda dovesti na metrum da se mogu sricati, to je vozden luk koji nije moguće nategnuti. A on je nategnuo. Vidite, on je napravio. On je napravio. Zatim kaže, zar ima kakve štete kad bi nešto ti učio pa znao ponešto jezika svega svijeta? Veleučen čovjek je rekao, slobodno je razgovarati onim jezikom na kojim je objavljena Božja knjiga. Kako je Inđil, Evanđelje, došlo Isusu i Isa Pegamberu, došla od Boga milost robovima. Među jezicima je s neba sišao latinski jezik. A latinski jezik je pak jezik isto što i bosanski. Vidite kako on poredi bosanski jezik, identifikuje ga sa, tako da kažem, bogougodnim latinskim jezikom. Zatim, u samom rječniku, pošto često piše i ikavicu, ne samo i jekavicu, kaže ovako:
Zibomče Oglan, Hemrovče Kul, Bulbul ili Bilbul, Slavić ili Slavuj, Ružica Gil, Gul, Di sunce Gineš, Hem Aj Mjesec, Mjesec, Oblak Bulut, Vitar Vjetar Gjel, Inek Krava, Jaš Ot Trava, od Otava što mi imamo, Drava, Bir Su Drava, Potok Sel, Svadba Ljubim, Danas Bugin, Igra Ojun, Bubanj Tavu, Hrom Topal, Šugav Hel, Ognjište Odžak, Hem Kut, Ugao Čošak, Mužak. I evo kako pogovor završava. Rastužena duša moja što spomen čini dovama, nek s ovoga svijeta ode imanom ispunjena. Pa ako se dove ne učine, nek bar iz duše i srca blagostivo izrekne da se Bog smili. Bože obradu i vlasnika ove knjige, milošću svojom čini da sretan bude. Ni pisa jadnoga ne ostavlja i nevoljnoga, to je njega, a onu što čita oslobodi svih briga. Tako neka znadu oni što finese mjere, rukopis ovaj završen bi godine hidžretske 1041. 1630. Hvala. Ja bih, evo, zahvaljujem se profesoru Ahmetu Kasmoviću, a iskoristio bih, pošto sam čestitao profesoru doktoru Predragu Matvejeviću za ove nagrade, čestitao bih i našem glavnom imamu, Hafizu Azizu Haliliju, koji je dobio nagradu u Makedoniji od Omladine Makedonije za njegovanje međuljudskih odnosa i koji je proglašen od ovoga univerziteta Georgetown među stotinu najznamenitijih poznavalaca učenja Kur'ana, a ovaj rječnik je i počeo bismilom, pa bi poklonio ovo Hafizu, ovu knjigu da ima, evo, rječnik. Hvala. Ja bih sada dao riječ profesoru doktoru Predragu Matvejeviću, koji se želi također nama dati. Profesor, hošte sjeti? Neću sjeti. Zovu ću govoriti, ja vam sve prije svega hvala. Želim vas se hvala, što ste me pozvali ovdje. Dugo godina sam dolazio na razne susrete jezične slučnjaka. Sudbina je htjela da sam 14 godina predavao ovaj nadzajednički jezik na Rimskom sveučilištu i ovoj knjizi je bilo riječ kad smo govorili o tome. I dok sam često puta bio suočen sa takvim kontradiktornim i divergentnim, nekada zlovoljnim istupima koje lijepo svesti vas ovdje zajedno, zajedno govoriti o jeziku. Zadovoljilo bih da u ovoj godini govorimo o novom Miroslavu Krležu, što smo ga napustili i zapustili, bio bi jako zadovoljno. Miroslav Krležo na sve moguće polemike koje su se vodili govorio svojim, hrvatski i srpski su jedan jezik koji Hrvati zovu hrvatskim srpski, srbi srpski i bosanci bosanski. Hoću reći, drago mi je, dobro je što je ovo bosansko-turski, ja cijenim Bošnjake, oni imaju također su, ali bosanski smo i mi koji nismo Bošnjaci. I prema tome čini mi se da je ovo jedna vrlo važna stvar. Spomenut je ovdje Ivanović. To piše ekarski, ali koje je rečenica i sve ima u sebi bosanske osobine, to je pravi. Ne zaboravite pri tome da je u njegovom tolerantnom duhu bilo na svotovo svim značajnim djelima na kraju riječni. Turcizam, onaj ko tvori jedan riječni, odaje poštovanje. Sve knjige Andrićeva imaju na kraju. I to mi, koji da budeli na ljudi podati. To ću reći još samo bosansko-turski. Nalazimo se u jednom razdoblju u kojem turska nacija, tursko iskustvo dobilo jedno posebno svjetsko značenje.
opozicija nekih evropskih krugova da se Turska ne uđe u nekakav poseban odnos Evropu i jednu ljavalo, ona će propasti. Turska je danas jedna velika uspješna zemlja, jedna velika kultura. I mi ovim čini mi se izdavači i grad Tuzla koje poznam po svim njegovim dobrima, čine jedan civilizacijski čin. Jedno vreme u kojem se toliko govorilo sukobu civilizacija, kao taj sukob bit će neminovan, zahvatit će nas, okrenut će nas jedne protiv drugih, necivilizacijski razlik, kad smo se okrenuli jedne protiv drugih. Ali danas ovako jedno svjedočenje ima civilizacijsko značenje. Ja sam zbog toga, da vam čestitam, da vam zahvalim i ako mi još ostane vremena ne budem govorio, spomenut ću ovo djelo. Hvala vam, bravo. Samo sam zaboravio da kažem, vezano za pjesništvo Muhammed Hevaje Skufija. Muhammed Hevaje Skufi, autor je stiha Brat je mio koji god je rekao. Ja sam ti ukazao da sam govorio s Gavim, da sam zaboravio. Nažalost, i to dođu buda vremene kada to kazati se je herz. Kada to bude herz. Tako normalno stvar. U vremene kada je međunacionalna ljubav herz. Kada je propagiranje bratstva herz. Sve normalno, međutim, nije, evo i ovaj spomenik Petru prvom Kotomaniću, znate, on je zbog hereze je naloženo bilo Lajošu prvom velikom da uništi herezu u Bosni i da obori to Petra prvog Kotomanića, za koji Petar Jozević stalno tvrdi da je Stolovo u Bobovcu, jeste Petre, ali Stolovo i u tom Bobovcu, a i u mom Srebreniku. I koji ga je tvrdio sačekao u Srebreniku i porazio. I onda Lajoš papi piše, pravda se kako izgubi. Pa kaže, poslao je na stotine heretika. Na mene i nisam mogao ovaj podijeliti. Krleža Miroslav je bio veliki heretik. I on u ogrom velikom broju tekstova piše kao o vrlini, o toj autonomnosti, autoktonosti, svojeglavosti, u pozitivnom smislu riječi. Grob je tražio nego da bude u ligu stečka. Pođite do Miroboja i vidjet ćete da Krležan grob je veliki stečak. Evo vidite. Miroslav Krleža, čovjek je koji mora imati u ulicu i spomenik u svakom bosanskom slučnom gradu. I nije jedini. Možemo još nabrajati koji je to Bosna. Ali samo sam htio ponoviti. Autor stiha, a baš iz Tuzle, Brat je mio koji god je rebio. Pa vada je njegov predstavljeno. Na kraju zamolio njegovu ekscelenciju ambasadora Bosne i Hercegovine gospodina Raspudića da nam se povrati. Mogu reći, dragi prijatelji, ovo je neobično je onda se ambasador obraća na kraju. Ima to razloga. Naime, ovaj kumat ambasada Bosne i Hercegovine nije glavni organizator prezentacije ove prijeve. Mi smo na neki način suporteri, ali smo zadovoljni i... Neće se! Neće se! Na ponovi se sam. Kaže, osnovni organizator nije ambasada Bosne i Hercegovine, ali smo sretni ovim statusom, jel? Tu vidim puno poznatih lica. Uvijek mi je drago kad našeg uvaženog radnog profesora doktora Matejevića, vjerujem da ste rekli da ima i 4 počasna doktorata i da član akademije Francuske i Ruske i Bosne i Hercegovine. Da, šta o tome govorim? Ja imamo našeg Petra. Vama zahvaljujem, gospodine Kasumoviću, Amoviću, ministre Mačiću, vama, a sa srećem, ovo često. Da, mi smo na zajedničkom putu.
Hoću reći da u ovome malom prostoru i do sada je bilo promocija dosta vrijednih knjiga. Pored toga imali smo dosta određen broj izložbi, tako da u okviru naše mogućnosti, iako moram reći već dvije godine nemam atašeja za kulturu, u kulturi posvećujemo maksimalnu pažnju u okviru Zavjeta. Tu koristimo naše vlastite snage, imamo sreću da je među nama i profesor književnosti, čovjek koji ima određeno iskustvo. Tako da pokrijemo taj dio. Nadam se da će ovi koji često dolaze na izložbi, na promocije, da će nas podržati. Evo, imamo tu određene glasbe, da ih sad ne spominjem. Šta sam htio da kažem? Ovo je mali prostor, vjerujem da znate da je ovo bio atelje nekad uvaženom Dušana Džamanije. U našim planovima imamo ponovo i izložbe i promocije određenih knjiga, a što se tiče ove o kojima večeras govorite, ne znam zbivne reći da na određen način ima vrijednost jedne hagrade koja smo nedavno imali. Da. Mislim da imam pravo to reći jer je izuzetno važna, izuzetno vrijedna. I ja bih predložio, ako vi nemate ništa protiv da vam ambasada Bosne i Hercegovine pruži određenu pomoć i da se predstavi na Interlinku. Ako mislite da je to druga ideja, dobro da će. 10. mjesec. Ja bih se zahvalio svima, pozvao bih vas da se okrijepite, evo, pošto je vruće ovdje sokom i pripremili smo nešto skromno. Hvala vam puno i želim vam svako dobro i da se ovako u lijepom društvu nalazimo češće. Hvala.